Poštovane gledatelji, dobrodošli u novu emisiju ICT Business TV-a, koja je u potpunosti posvećena stanju na domaćem telekomunikacijskom tržištu. Pogledajte što smo vam sve pripremili. Jasna regulativa za sve. Europska konsolidacija tržišta. Korisnici traže nove sadržaje. Mijenjaju se tržišni scenariji. Pametna ulaganja u mrežu. Nove usluge, velika korisnička želja. Na početku emisije donosim vam razgovor sa Draženom Lučićem, predsjednikom Vijeća HAKOM-a, koji govori o stanju i regulativi koja očekuje domaće telekom operatere u ovoj godini. Domaće telekomunikacijsko tržište prošle godine prošlo kroz veliku transformaciju. Optima Telekom, Metronet, H1 Telekom su ili izašli ili završavali svoje predstečajne nagodbe, dok je nakon jedne od njih HT preuzeo upravljanje Optima Telekoma. Tržište je s druge strane doživjelo i dva velika restrukturiranja u dva najveća domaća telekom operatera. HT je otpustio dio menadžera i prebacio svoj dio izgradnje, upravljanja i održavanja mreže u Ericsson Nikolu Teslu. I VIPnet je krajem godine proveo svoje restrukturiranje i također smanjio broj menadžerskih funkcija. Sve se to dogodilo nakon dolaska novih predsjednika uprave. Početkom 2014. u HT je stigao Davor Tomašković, a u kolovozu u VIPnet Jirži Dvorjančanski. O stanju na tržištu razgovarali smo s predsjednikom Vijeća domaćeg telekomunikacijskog regulatora HAKOM-a Draženom Lučićem. Tržište elektroničke komunikacije u Republici Hrvatskoj i u 2014. je pokazalo da je dalje jedna od najvitalnijih grana hrvatskog gospodarstva. Usprkos tome što je po našim prvim procjenama ima i dalje blagi pad prihoda, u ovoj godini možemo reći da se tržište, prije svega ako se odnosi na podatkovni promet, i dalje strahovito brzo razvija, jer su prihodi od podatkovnog prometa, znači pristupa internetu, po prvi put u povijesti premašili prihode od govornih klasičnih usluga. Osim toga, došlo je do blagog porasta korisnika u mrežama pokretnih komunikacija i zapravo imamo trend koji je opće prisutan u EU već godinama, da sve više korisnika prebacuje se sa mreža nepokretnih na mreže pokretnih komunikacija. Ono što nas veseli da je porast gustoće širokopojasnog pristupa internetu usprkos recesiji u društvu i gospodarstvu. Ono što nas malo manje veseli, to je da po našim prvim procjenama su ulaganja u materijalnu imovinu operatora bila nešto manja nego što su bila u 2013. godini. No nadamo se da će u 2015. taj trend ponovo biti na bolje. Domaće telekom tržište očito prate svjetske trendove. Dolazi LTE, odnosno mreža četvrte generacije mobilne telefonije. Pritom se sve više, iako ipak ne dovoljno, razvija i optička infrastruktura i tu se ne misli samo na gradove, već i na druge dijelove Hrvatske. Kod optičke infrastrukture čak niti veliki gradovi nisu pokriveni, a napredne usluge bez toga, kao i bez LTE-a, nisu moguće. Pritom, svakako treba napomenuti da neke svjetske studije govore kako BDP može rasti razmjerno rastu brzog, odnosno širokopojasnog pristupa internetu. Upravo u 2015. godini očekujemo daleko brži rast broja priključaka na svjetlovode. Bilo da se radi o FTTX tehnologiji u mrežama nepokretnih komunikacijama, bilo da se radi o DOCSIS 3.x tehnologiji koja se odnosi na kabelske mreže. Preduvjeti su stvoreni, imamo regulatorni okvir, operatori vodeći na našem tržištu su počeli ulagati daleko veće iznose u tu tehnologiju. Ono što nam još nedostaje je da to tržište prihvati i upravo očekujemo u 2015. da će podaci biti daleko, daleko bolji nego u 2014. gdje je porast tog takvog broja korisnika brzoga, takozvanog brzog interneta, primjećen, ali još nije to u onim razmjerama koje mi očekivali, koje su u skladu sa ciljevima Digitalne agende 2020. Iako je HT nedavno povećao i to za dvostruko svoje brzine LTE mreža, najveći problem za telekome jest kako to komercijalizirati, tu uslugu brzog prijenosa podataka, dok s druge strane za korisnike to znači nabavku novih uređaja, čija se dinamika zamjene ipak nešto usporila u proteklom razdoblju. Telekomi su pokupovali ono što se na tržištu moglo pokupovati, to se prije svega odnosi na dostupne frekvencijske spektre. I HT i VIPnet su kao najveći igrači zauzeli strateške pozicije, dok se Tele2 odlučio na taktiziranje i uzimanje frekvencijskog spektra, čija cijena nije visoka.
Naime, prebacivanje televizije iz analognog u digitalno otvorio je prostor za telekome da taj slobodni frekvencijski spektar iskoriste i tu su ušli vrlo snažno jer to je i bio cilj otvaranja takozvane digitalne dividende. Da je interes operatora pokretnih mreža velik za ugradnju LTE tehnologije govori ne samo da smo prodali kompletni dio radiofrekvencijskog pojasa za digitalnu dividendu 800 MHz, nego smo krajem prošle godine prodali još dodati 50 MHz na 1800 MHz. Sada sva tri operatora mreža pokretnih komunikacija imaju preduvjete tehničke i tehnološke da ponude LTE svojim korisnicima. Slažem se da ta cijena treba biti pristupačnija, pogotovo u doba recesije, ali isto tako bitno je i da ostali dionici, čimbenici tržišta učine svoj dio posla. Nije dovoljno imati samo regulatorni okvir, nije dovoljno da samo operatori ulažu, trebaju se stvoriti u prostornim planovima preduvjeti za gradnju novih odašiljača, jer nova tehnologija zahtjeva novi kapacitet u mreži, a to nije moguće bez ulaganja u proširenje, prije svega izgradnju novih odašiljača. Najjači domaći telekom operater HT prošao je prošle godine veliki proces restrukturiranja. O očekivanjima u ovoj godini ulaganjima razgovarali smo s predsjednikom uprave Davorom Tomaškovićem. HT je objavio svoje poslovne rezultate koji pokazuju konsolidaciju kompanije te unutarnje restrukturiranje koje se dogodilo i zbog otkaza dijelu menadžera, ali i prebacivanju velikog dijela zaposlenika u Ericsson Nikolu Teslu. Predsjednika uprave i glavnog izvršnog direktora HT-a Davora Tomaškovića pitali smo o trendovima na tržištu, jer brojke su sasvim jasne, dok su poslovna i tehnološka očekivanja ono što pokazuju u kojem se smjeru kreće telekomunikacijsko tržište u Hrvatskoj, jer HT je kompanija koja godišnje ulaže i više od milijarde kuna u kapitalne investicije. Hrvatski Telekom je upravo objavio veliko ulaganje u nove brzine 4G mobilne mreže. Mi ćemo od 15.2. ponuditi našim korisnicima dvostruko veće brzine sa 75 megabita u sekundi, povećavamo brzinu na 150 megabita u sekundi. Pokrivenost te mreže će biti izuzetno velika do kraja godine. Što se tiče fiksne mreže, Hrvatski Telekom ovog trenutka pokriva 100.000 kućanstava sa optičkom mrežom i planiramo poduplati taj broj do kraja ove godine. To je što se tiče rezidencijalnog segmenta. U poslovnom segmentu mi značajno smo važni i snažni u cloud servisima i to je usluga koju sve više naših poslovnih korisnika želi. Mi smo uložili velike investicije u data centar prošle godine, otvorili novi data centar i vidimo da u stvari sve više poslovnih korisnika sada traži te usluge, znači sigurnosti podataka i cloud usluga. Međutim, na telekomunikacijskom tržištu kompanije nisu izolirani otoci, već jednostavno se svjetski trendovi ponekad malo brže, ponekad malo sporije prelijevaju i na ovo tržište. Zanimljivo je da u takvoj konstelaciji snaga nije lako pratiti brzi razvoj tehnologije koja se mijenja svakih 5 do 7 godina kada govorimo o velikim tehnološkim inovacijama, prije svega u mrežnom segmentu. Pritom uz nove internetske usluge, OTT igrače poput Facebooka, Vibera ili Skype-a, Telekomi imaju problem koji još uvijek nije riješen. Telekomi ulažu u mreže, a OTT-ovci ih troše i zato ne plaćaju. O tome se mnogo govorilo i na prošlogodišnjem Mobile World Congressu u Barceloni, ali konkretnijeg dogovora nije bilo. Tu se otvara jedno važno pitanje, to je odnosa Telekoma i OTT igrača. Naime, zbog regulative koja isključivo se odnosi na Telekoma igrače, a uopće ne na OTT igrače, su Telekomi u vrlo nepovoljnoj poziciji. I oni zaista za OTT igrače, poput WhatsAppa, Vibera, Facebooka, moraju osigurati veliku propusnost mreže, velike kapacitete. Mislim da Europa mora učiniti nešto da bi se omogućilo da netko i plati za te investicije. I ono što Telekomi ovoga trenutka rade jeste da ulaze u partnerstvo sa OTT igračima, jer mislimo da kao što OTT igračima treba mreža, tako i telekomima koji imaju u stvari veliku bazu korisnika potrebne su inovativni proizvodi. Već danas se govori o 5G mrežama, iako je malo vjerojatno da će one zaživjeti prije 2020. godine, ali pritom treba naglasiti kako se radi na standardima za novi tehnološki skok, neki bi rekli i šok, koji će donijeti ultrabrzi podatkovni promet. Međutim, dotada ima mnogo prostora za rast i razvoj postojeće infrastrukture. HT će pritom morati mnogo uložiti u razvoj. Hrvatski Telekom je i ovom investicijom u dvostruke brzine 4G mreže pokazao da je prvi na tržištu. I zaista, hrvatsko tržište, posebno što se tiče mobilne tehnologije,
ima tehnologiju na nivou evropskom, znači ne zaostaje ni u jednom segmentu. Ono što bi trebalo reći jeste da su cijene u Hrvatskoj 25% niže od evropskog prosjeka. Međutim, s obzirom na ekonomsku situaciju u Hrvatskoj, udio troškova za telekomunikacije u dohotku korisnika je veći nego što je u Europi. Tako da taj neki balans će se morati naći. Mislim da su cijene već sada vrlo niske i da daljnjeg snižavanja cijena za nove usluge neće biti, odnosno da će nove usluge zahtijevati i dodatno plaću. O planovima VIPneta za ovu godinu i nastavku restrukturiranja, očekivanjima, ulaganjima razgovarali smo sa Jiržijem Dvorjačanskim, novim predsjednikom uprave VIPneta. VIPnet je proveo konsolidaciju mreže. Imaju više od 15.000 kućanstava u mreži i to je velika stvar, tvrdi Jiržij Dvorjančanski, novi predsjednik uprave i glavni direktor za marketing, prodaju i službu za korisnike. Prema njegovim riječima, prošle godine su zauzeli prvo mjesto po zadovoljstvu kupaca u fiksnoj mobilnoj mreži. Kao i druge telekome, situacija vezana za porezni sustav uvelike ih ograničava, iako je jasno da razvoj telekom tržišta predstavlja i razvoj društva u Hrvatskoj u cjelini. Ono što je sigurno da možemo očekivati u budućnosti jesu sve veći korisnički zahtjevi kada je riječ o prijenosu podataka. Na tržištu vidimo vrlo veliki dramatičan rast podatkovnog prometa. Osim u segmentu mobilnog podatkovnog prometa, gdje korisnici imaju na raspolaganju brze LTE mreže, sve su veći zahtjevi kada je riječ o fiksnom širokopojasnom pristupu u internetu, bez obzira radi li se o kabelskom ili optičkom pristupu. Sve to rezultat promjena u korisničkom načinu konzumiranja telekomunikacijskih usluga, koji primjerice, kada je riječ o videu, već sada očekuju i HD i 4K sadržaje. Za sve to, kada je riječ o internetskim uslugama, raste promet koji dolazi s YouTube-a, ali i drugih servisa koji danas omogućuju interaktivnost. Sve će to biti moguće samo uz korištenje internetski orijentiranih tehnologija. Mnogi analitičari smatraju kako još uvijek nije došlo vrijeme pune komercijalizacije LTE mreža i kako su ova godina, što je pred nama, ali vjerojatno sljedeća, ključna u prebacivanju korisnika na brze mreže koje donose podatkovni promet i nekoliko puta brži od onih koje pružaju 3G mreže i sve inačice pojačanog podatkovnog prometa putem 3G mreža. Zanimljivo je da niti u EU, gdje korisnici imaju mnogo više novca, LTE još uvijek u podatkovnom prometu nije nimalo dominantan. Kada govorimo o LTE mrežama, postavljamo si dva pitanja i pokušavamo naći odgovore na njih. Prvo je kako omogućiti korištenje tehnologije i tu tehnologiju isporučiti tržištu. Tu očekujem da će se u ovoj, ali i u sljedećim godinama, takav pristup još i ubrzati. VIPnet će svakako u ovoj godini nastaviti sa svojim ulaganjima u fiksnu i mobilnu telefoniju. Kada pa govorimo o OTT igračima, sasvim je jasno kako zbog velikih ulaganja u telekomunikacijsku infrastrukturu na telekom operatorima je izazov kako naći dobar poslovni model, dobar model cijena koji će takva ulaganja izdržati. Pritom treba spomenuti kako telekom operateri moraju naći načina da se dogovore s OTT igračima. Telekomi bi tada imali mogućnost monetizacije takvog povećanog zahtjeva za podatkovnim prometom. Mnogi analitičari danas procjenjuju koji bi to na tržištu bili ključni korisnički zahtjevi, jer danas je posve jasno da je to video u bilo kojem obliku, od videa on demand pa sve do videa putem YouTube-a ili putem društvenih mreža. Kada pogledamo milenijsko istraživanje koje govori o korisničkim navikama potrošnje podatkovnog prometa kod novih korisnika, jasno je kako je on fragmentiran. Koristi se mnoštvo različitih servisa, od igara online, videa on demand, glazbenih servisa, društvenih mreža i slično. Jasno je da će se dogoditi još i veća fragmentacija korisničkih zahtjeva kako se nove usluge budu razvijale. Mislim da će se usluge sigurno razvijati u smjeru interaktivnosti. Novi sadržaj će biti tu, kao što je YouTube. Ne treba zaboraviti niti internet stvari, a kada govorimo o korisnicima, još vidimo i veliki rast kod zdravstvenih aplikacija, komunikacije među nosivim uređajima.
danas je sve moguće. Jer svi živimo online i zajedno stvaramo digitalnu budućnost. Dođi u Visoko učilište Algebre i pridruži nam se na studiju digitalnog marketinga. Ovo je tvoje vrijeme i ovo je tvoj studij. Dobrodošli u svijet vrhunskih tehnologija za usluge fiksne telefonije, prijenosa podataka, IT-a i najbržeg interneta. Uvjerite se zašto nam je svoje povjerenje dalo tisuće hrvatskih tvrtki. Povećajte sigurnost svakodnevnog poslovanja i znatno smanjite svoje troškove. Dobrodošli u svijet Metroneta, broj 1 Telekoma za poslovne korisnike. Naša mreža se grana i poput žile kucavice, nevjerojatnom brzinom u naše gradove unosi život. Sadržaje zbog kojih naši domovi pulsiraju strašću, zbog kojih možemo svakog trenutka uživati u onom što nas pokreće. I te trenutke podijeliti s najbližima. Zato što vaša strast zaslužuje najbrži internet, iskusite ono što najviše volite na optičkoj mreži Hrvatskog Telekoma. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Mogu li napraviti mobilnu aplikaciju koja će se povezati na satelitski nadzor prometa? Kako ću zaštititi svoje baze i web servise od upada hakera? Što mi je potrebno da bih animirao 3D likove? Odaberite već danas najbolje stručne studije u Hrvatskoj. Visoko učilište Algebra. Stvarajmo digitalnu budućnost. Najdraža fotografija? Ova ovdje. Godinama smo se susretali, ali nikad prave prilike. I onda sam odlučio. Dva sam ga dana pratio. Cijelu noć proveo pod nebom usred ničega. Nisam odustajao. I napokon, jednog jutra, nas dvojica, sami, sasvim sami. Savršen signal i kad se najmanje nadate. Zagrli život. VIP. Telekomunikacije, mediji i tehnologije danas su neraskidivo povezani. O tome što nas očekuje u ovim i narednim godinama razgovarali smo sa Dejanom Ljuštinom iz PricewaterhouseCoopersa. Na telekomunikacijskom tržištu vidimo promjene poslovnih modela, dolazak novih igrača, ali i potrebu za konsolidacijom u Europi zbog velikog broja operatera. Postojeći telekom ekosustav značajno će se promijeniti, a tri moguća scenarija su da internet i OTT zavladaju. Drugi je competition i treći scenarij odnosi se na to da će telekomi ostvariti svoja digitalna carstva. Osobno mislim da je istina negdje u sredini. Rast će se dogoditi primarno u sektoru, segmentu pametnih uređaja, znači imat ćemo sve više i više pametnih telefona, tableta, dolaze novi uređaji kao pametni satovi, Apple očekuje se da će lansirati iWatch ove godine, pametne narukvice, pametni mjerači za domaćinstva, brojne aplikacije u poslovnom sektoru itd. Svi ti uređaji se spajaju na mrežu, znači broj uređaja po domaćinstvima će rasti. U određenom periodu ćemo imati 10 takvih uređaja po domaćinstvu i za to su potrebne komunikacijske mreže. Znači, telekom operateri moraju raditi investicije u nove brze mreže 4G, LTE, brzi fiksni pristup internetu kroz optičke mreže, brze kablovske mreže itd. No, problem je povrata na investicije. Problem je što dobar dio vrijednosti od tih novih poslovnih modela odlazi velikim internet kompanijama poput Facebooka, Googlea, Apple-a. Operateri moraju tu naći svoju poziciju. Gdje će oni dobiti vrijednost u lancu vrijednosti i kako će se pozicionirati? Sada je na sceni multiscreening, multitasking, sadržaj na zahtjev, integracija s društvenim mrežama. Postaju nove potrošačke norme i to će biti neki od ključnih korisničkih zahtjeva u budućnosti. Ekosustav se značajno mijenja. U industriji su se pojavili neki novi igrači, a s njima i novi poslovni modeli. Pojašnjava Ljuština i dodaje da je glavni trigger novog poslovnog modela digitalizacija u svim segmentima, pa tako i u medijima. Medijski biznis postaje predominantno digitalan.
digital postaje najveća kategorija, digital i televizija postaju skoro 2/3 medija, vrlo skoro. Znači, rast kroz digital će se ostvariti, sve više će biti sadržaja koji se streamaju, video sadržaja, audio sadržaja, velika promjena u načinu na koji konzumenti medija konzumiraju sadržaje kroz multitask, multiscreen iskustvo. Medijske kompanije se tome trebaju prilagoditi. Trebaju postati digitalne same po sebi da bi mogle svojim digitalnim konzumentima pružiti prave sadržaje i ostati relevantne u budućnosti. Sve ovo o čemu govorimo nemoguće je bez novih tehnologija, bez razvoja i mreža i uređaja, ali prije svega bez znanja i načina korištenja tih uređaja. Upravo je primjena tehnologije iznimno važna danas i kod njezina razvoja, jer se tehnologije prilagođavaju korisnicima, bili oni iz poslovnog ili privatnog sektora. Tehnologija je nužna, znači tehnologija napreduje, Murov zakon i dalje vrijedi. Troškovi razvoja mikroprocesora lagano rastu, ali vidimo da ti uređaji imaju svoju cijenu. Apple je kompanija koja je uspio zadržati cijenu svojih uređaja na tržištu. Ti uređaji i dalje imaju jako dobre marže, znači isplati se investirati u tehnologiju. Tehnološki IPO-ovi širom svijeta su najvrijedniji IPO-ovi i to je stanje koje će se zadržati u ovoj godini i tehnološke firme će sigurno napredovati. Tele2 je na tržište stigao kao izazivač, a neki ga nazivaju rezačem cijena. O tome koji su im planovi u ovoj godini, ulaganje u LTE, razgovarali smo sa Viktorom Pavlinićem, članom uprave i glavnim financijskim direktorom. Na telekomunikacijskom tržištu, prije svega u mobilnoj telefoniji, vidljiva je bespoštedna borba za svakog korisnika, za svaku tarifu, za svaki bit prenesen po podatkovnom streamu u mobilnoj telefoniji. Upravo s takvim stavom na tržište je krenuo i još uvijek se toga drži treći mobilni operator Tele2, koji je u svojim poslovnim rezultatima za 2014. godinu slijedio tržišne trendove. Pritom nisu kupovali skupe radiofrekvencijske spektre, nego one izvan digitalne dividende, no to nosi izazov većeg broja baznih stanica, tvrde stručnjaci. Što se tiče Tele2, ja bih rekao da naš pristup investicijama je donekle, neki bi ga nazvali konzervativno, ali mi u principu volimo reći da investiramo kad smatramo da je tržište spremno. Tu se mi nešto razlikujemo u odnosu na ostale igrače na tržištu, konkretno hrvatskom, gdje su recimo spomenuli ste LTE, oni odlučili krenuti u LTE investicije ranije. Tu moramo reći da mi smatramo da trenutno tržište još nije spremno, ali to ne s pozicije da korisnicima to ne treba, nego više s pozicije da postoje postojeće tehnologije koje se mogu iskoristiti, kroz koje korisnici mogu zadovoljiti svoje potrebe. Par činjenica u tom dijelu je da recimo smartphone penetracija u Hrvatskoj je ispod 50%, dokle recimo u Tele2 mreži je ono na nekih 65%. Znači, bez obzira što mi deklarativno ne nudimo LTE uslugu, korisnici prepoznaju našu mrežu i prepoznaju da na toj mreži mogu imati dobru i kvalitetnu uslugu. Dugoročno, neminovno da će LTE doći, pitanje je samo vremena. Ono što vidimo na drugim tržištima gdje Tele2 je prisutan, primarno švedskom, koje je broj jedan tržište u Europi LTE-a, da ono što vozi drive-a, potrebu korisnika za 4G mrežama, odnosno s većim brzinama, je primarno video on demand, streaming i takve usluge. A tu dolazimo i priča o over the top playerima kojih kod nas realno nema u dijelu. Tu govorimo o Netflixu, govorimo o nekakvim servisima za streamanje koji u Hrvatskoj još nisu toliko prisutni. Uvijek se postavlja pitanje pratimo li dovoljno europske trendove, te da smo tehnološki, kada je riječ o mobilnom telekomunikacijskom tržištu, daleko iza Europe. Pritom korisnici traže i žele savršenu mrežu, glasovnu komunikaciju bez prekida, podatkovni promet najvećih brzina, što nije baš tako lako pomiriti s poslovnim zahtjevima. Opet se vraćam na to, investirati kad smatramo da je tržište spremno. Iako pričamo o tome da su LTE telefoni već tu, realno oni prije 2 godine nisu bili. Danas je penetracija LTE telefona u tržištu nekih 5-10%. Znači, tu pričamo o tome da još uvijek nisu nekakvi minimalni zahtjevi postignuti da bi tržište zbilja iskoristilo i samim time investitorima opravdalo investiciju. Ali ako mi pitate, pričamo o tome koliko smo u zaostatku odnosno na Europu, mislim da će taj zaostatak i dalje postojati, međutim vremenski, kako se mićemo dalje u budućnost, će se on sve više smanjivati.
Tako da ako smo sad 3 do 5 godina iza, za 5 godina ćemo biti 1 do 2 godine možda iza. To vidimo kao trendove. Ali teško je očekivati da ćemo u tom srednjoročnom periodu dostići nivo jedne, evo vraćam se na Švedsku, na primjer, ko najsvjetliji primjer. O tome da li nam je potrebna fiksna linija, što nam donosi nova generacija IPTV-a, Full HD, 4K, razgovarali smo s predsjednikom uprave Iskon interneta, Sašom Kramarom. Mnogi su danas i više nego svjesni promjene navika korisnika i smanjivanja korištenja fiksne telefonske linije i njezine supstitucije mobilnim telefonima. Ova konvergencija u tehnologijama, ali prije svega u korisničkim navikama, počela se događati prije nekoliko godina i danas je i više nego prisutna na tržištu. O takvim promjenama razgovarali smo sa Sašom Kramarom, predsjednikom uprave Iskona, koji je u vlasništvu najjačeg domaćeg telekom operatera HT-a. Fiksna linija danas svakako i dalje postoji, postojat će i sutra. Njezina je osnovna funkcija danas, broadband pristup internetu. Pogotovo nama kao internet service provideru, kojem je to i osnovna usluga. Sve ostale usluge, kao što su usluga fiksne telefonije, IPTV-a, su dodatne usluge koje idu na fiksnu liniju. Ona je fiksna utoliko što dolazi do naše kuće fiksno, međutim način na koji je mi danas koristimo je bitno drugačiji nego što smo je koristili nekad kad je to bila prvenstveno fiksna telefonska linija. Dakle, danas većina uređaja koje mi koristimo se na fiksnu liniju spaja mobilno. Dakle, i kod doma, iz svih dijelova kuće, stana, ali onda i na javnim prostorima gdje je ono niz Wi-Fi hotspotova, koji su isto tako, dakle, dio fiksne broadband priče, na koje se ljudi spajaju. I na taj način fiksna broadband linija je i fiksni broadband je komplementaran sa mobilnim broadbandom, dok je kod voice-a bilo nešto drugačije. Dakle, mobilni voice je prije svega zamjenjivao fiksni voice. Fiksni broadband pristup internetu i mobilni broadband pristup internetu su, dakle, komplementarne usluge, međusobno se nadopunjuju. Na telekom operaterima svakako izazov koji slijedi iz modernizacije TV distribucije, jer IPTV usluge, ali i povezivanje s video on demand uslugama, te YouTube-om, ono je što danas korisnici sve više koriste. IPTV nudi usluge koje omogućuju gledanje programa prilagođeno korisniku i u vremenu i u prostoru. Ono što je na početku rečeno, to je sve IP, dakle all IP iz tehnički, tehnološki gledano, to već danas, barem kod nas, je tako. I to je osnova upravo da bi se onda na tome moglo graditi dalje. Što se tiče televizije, IPTV-a i općenito televizije, trendovi su tu i kratkoročni i dugoročni vrlo jasni. Ljudi žele gledati sadržaj bilo gdje, na bilo kojem uređaju, u ono vrijeme koje njima najviše odgovara. Ono što mi vidimo na našem tržištu, da je tržište pay TV-a još uvijek daje puno prostora za razvoj. Dakle, penetracija pay TV-a je oko 50%. Po drugim tržištima vidimo da se to, da to može ići i prema 85-90% i u tom smjeru će se sigurno razvijati dalje. Ono što je dobro na našem tržištu, to je da upravo IPTV čini više od pola ukupnog pay TV tržišta, čime vidimo da opet taj all IP omogućuje vrlo, vrlo napredne usluge. Dakle, on demand gledanje, timesheet gledanje, subscription video on demand, mrežne spremalice, dakle sve su to stvari koje su našim korisnicima već danas na raspolaganju. Isto tako, mogu televiziju gledati na webu, mogu gledati na svojim smartfonima, mogu gledati na svojim tabletima, ali činjenica je da ono što vidimo u praksi, da još uvijek jako puno, čak i više nego prije, gledaju televiziju na svojim TV ekranima. To je danas čak i do 5 sati dnevno. Ono gdje postoji još puno prostora za poboljšanja je pitanje HD-a, Ultra HD-a, dakle 4 HD-a. I tu je situacija na hrvatskom tržištu lošija nego što je u regiji ili drugdje. Naime, u free to air ponudi uopće nema HD-a u ovom trenutku. Dakle, HD programi su prisutni samo na pay TV platformima i prije su iznimka negoli pravilo. Dok
gdje god pogledamo na drugim tržištima, vi vidite da većina programa već je u HD-u. Da li je to prilika da mi odmah krenemo na Ultra HD i preskočimo, dakle, kompletno ovu HD priču, to tek treba vidjeti, ali je definitivno smjer u kojem treba ići dalje. Jedan od najznačajnijih trendova o kojima svi pričaju je Internet of Things, odnosno spajanje svih mogućih uređaja na internet, od sustava za pametnu kuću, upravljanja kućanskim aparatima, hladnjacima, perilicima, grijanjem i hlađenjem, ali i sustavom za nadzor prometa. Internet of Things tržište se u svijetu procjenjuje na više od 20 milijarda dolara i očekuje se da će nastaviti streloviti rast u narednim godinama. U svakom slučaju vidimo i puno se priča o onome što znamo da Internet of Everything ili Internet of Things, wearables, dakle sve ove divne hrvatske riječi. Ali to definitivno je smjer u kojem stvari idu, dakle ta mogućnost da se sve mjeri, analizira, daje neslučajne mogućnosti kako i što ponudi dalje korisnicima. Ako je pristup osnova, ako na tome imamo danas neke usluge, onda dodatne i nove će omogućiti da se u ono što korisnici danas od telekoma koriste dodatno integriraju, da se isprepletu i da se na taj način korisničko iskustvo u mnogome poboljša. To bi bilo sve za ovaj put u novoj emisiji ICT Business TV-a u potpunosti posvećenoj domaćem telekomunikacijskom tržištu. U sljedećoj emisiji donosim vam nove zanimljive reportaže sa ICT tržišta iz Hrvatske i svijeta. Doviđenja!